Stižemo polako na polovicu godine, ali to ne znači da igre staju. Zapravo, uopće ne staju. Zapravo, stiže nam nova konzola. Došli smo u 6. mjesec. Ajmo se odmah riješiti one najočiglednije stvari. Switch 2 izlazi 5.6, a to sa sobom donosi hrpetinu igara koje dolaze skupa sa novom konzolom. Znači Cyberpunk, Deltarune poglavlja 3 i 4, Hogwarts Legacy i tako dalje i tako dalje. I naravno first party Nintendo igra Mario Kart World. Najnovija igra u seriji Mario Karta koja malo mijenja sisteme, dodaje nove stvari i najveća je do sada. Grafika izgleda fino i fluidno, a kako će to sve izgledati online, to ćemo još vidjeti jer Nintendo je čudan sa online igrama, ali uopće ne sumnjam da će igra imati ogroman broj igrača. Sve one drame i buka oko nove konzole i cijena će se uskoro rasplinuti u zrak kada Nintendo počne obarati rekorde jer će, nakon žaljenja, svi ipak kupiti konzolu. Naravno, baš me zanima kakav će biti novi početak, a još više me vesele godine koje dolaze jer želim vidjeti novog 3D Marija, nove Pokemone i novu Zeldu. Dune Awakening je online survival igra u pustinji. Gradite bazu, održavate ju, borite se protiv drugih igrača i preživljavate. Uz to morate biti na oprezu zbog tih opasnih, ogromnih pustinskih crva koji vas mogu osjetiti ako ste neoprezni. Imam jedno priznanje koje moram skinuti s duše. Ja baš i nisam neki Dune fanatik. Samim tim, ovo me ne privlači nešto previše, ali to ne znači da ne izgleda dobro. Ova igra nakon mnogo odgađanja stiže 10.6. Ovo je zanimljivo. Mind's Eye je akcijska avantura u razvoju škotskog studija Build a Rocket Boy koji je osnovao Leslie Benzies, bivši predsjednik Rockstar Northa i ključna figura iza serijala GTA. Radi se o narativnoj single-player akcijskoj igri smještenoj u futuristički grad Red Rock. Borit ćemo se protiv korporativne pohlepe, vojske koja nešto mulja i umjetne inteligencije. Mi smo bivši vojnik sa tajanstvenim neuralnim implantantom nazvanim Mind's Eye koji nam izaziva fragmentirane uspomene i flashbackove. Pucanje iz trećeg lica, divljanje s autima po cesti i visoko kvalitetne kinematografske sekvence. To je ono što nas čeka. Jedna onako zanimljiva, ali malo sumnjiva stvar igre je integracija s platformom Everywhere, koja omogućuje igračima stvaranje i dijeljenje vlastitih misija i sadržaja unutar igre. Ta funkcionalnost koristi alat zvan Arcadia koji omogućuje brzo stvaranje AAA sadržaja i obećava dodatne misije i izazove nakon lansiranja igre. Jednostavno ne mogu, a da ne budem malo skeptičan prema tome. Ali vidjet ćemo, ipak je Leslie uključen u cijelu priču, pa to može biti dobar znak. Igra izlazi 10.6.2025. 11.6. Stellar Blade dolazi na PC. Mislim da je vrijedno spomena ako možda još niste igrali. Ova igra je sasvim solidan naslov, akcija na sve strane i još puno toga lijepoga. To je ono što sam čuo, ali nisam ju igrao, pa nije da mogu nešto puno filozofirati u igri. Vidjet ćemo kako će kompjuteri vrtiti ovo, to će biti zabavno. Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic je nova horror igra koju neću igrati jer znate već da ne budem prost, nisam ljubitelj horora, ali znam da je ova franšiza popularna, pa ju moram spomenuti. Ovaj put smještena je u napuštenu radionicu, a vi preuzimate ulogu istraživača koji pokušava pronaći prototip endoskeleta zvanog The Mimic. Ovaj prototip može se prilagoditi bilo kojem kostimu i utjeloviti ono čega se najviše bojite. Prekrasno, divno, znači klaunovi. Istraživanje mračnih hodnika i izbjegavanje prijetnji koje dolaze iz sjene, to je ono oko čega se vrti gameplay. Igra izlazi na Steamu, Epicu i PlayStation 5 13.6. Prošlo je zaista dosta vremena od kako sam zadnji put čuo za Tron franšizu. Stiže nam nova akcijska igra Tron Catalyst. Nakon eksplozije nekakvog tajanstvenog paketa dobivamo neobičnu glitch moć koja nam omogućuje manipulaciju vremena i otkrivanje skrivenih područja. Znači, istražuješ svijet, koristiš te neke glitch moći i boriš se protiv neprijatelja u autentičnom Tron svijetu. Izlazi na svim konzolama i PC-u 17.6. Jedna od, barem meni, najzanimljivijih igara ovaj mjesec je Rematch od ekipe koja je radila Sifu. Dolazi nam ni više ni manje nego nogometna igra. 3 protiv 3 ili 4 protiv 4. To je ono kako se može igrati. Ne znam, nemam puno toga što ovdje mogu reći, osim da kao neko ko voli Rocket League, ovo mi djeluje zanimljivo. Kad pobjeđuješ, bit ćeš vesel, kad gubiš, krivit ćeš suigrače i to je to. Vidjet ćemo kakve će biti reakcije na igrivost i izdržljivost servera. Igra izlazi 19.6.
Spomenuo bih još i Personu 5 The Phantom X koja je besplatna i izlazi za PC i mobitele. U izradi je i verzija za konzole. Ovdje ne igramo sa likovima koje već znamo, već sa novim protagonistom. I dalje je tu borba na poteze i sve one učenik po danu, fantom po noći fore, sve ono poznato iz Persone. Igra je već vani u Aziji, a kod nas dolazi 26.6. I ne znam uopće koliko će drugima biti bitno, ali meni ovo izgleda sjajno. Igra Raffi and the Riverside. Mislim, pogledajte Raffija, baš je cool. Ovo je njemački platformer s otvorenim svijetom koji mi je zapeo za oko negdje prošle godine zbog poprilično unikatnog 2D, 3D izgleda. U igri ima 7 regija sa svojim tajnama koje treba istražiti. Svi likovi i teksture u igri su ručno nacrtani što doprinosi jedinstvenom vizualnom stilu koji podsjeća na klasične crtane filmove. Mene podsjeća na vrijeme kad sam bio klinac definitivno i mislim da je dobro da i dalje ovakve igre izlaze. Ova izlazi 26.6. Ne brojeći izlazak Switcha 2 i nove Mario vožnje, ovo je najveći naslov ovaj mjesec. Death Stranding 2 On the Beach nastavak je popularne igre iz 2019. Najbitnija stvar u ovoj igri je da ju radi Hideo Kojima, apsolutni kralj i bog svega živog i neživog. Direktor svemira koji u ničem ne može pogriješiti. Šalim se naravno, ali ljudi toliko plaze po njemu da se stvarno stječe dojam nekakvog božanstva. Death Stranding je bila dobra igra, malo drugačija i čudna, ali dobra. Čak i odlična ako volite sporija iskustva. Ovaj nastavak će pojačati još sve puta 10, sa novim i poboljšanim kombatom, stealthom i dodatnom bizarnom pričom punom poznatih glumaca. Dok je prva igra naglašavala ponovno uspostavljanje veze u fragmentiranom društvu, Death Stranding 2 istražuje tamniju stranu globalne povezanosti. Vjerujem da neće biti loše od prve i vjerujem da će biti jedan od većih naslova ove godine. Igra izlazi ekskluzivno za PlayStation 5, a datum je 26.6. I sa time došli smo do kraja mjeseca. Što namjeravate igrati od novih igara? Ajde priznajte koliko vas uzima Switch 2 odmah prvi dan. Ovo je sigurno mjesto i nitko vas neće osuđivati. Valjda. Toliko od mene za sada. Ako ste još ovdje, onda ste stvarno posebni jer spadate u nekih onak 5% ljudi koji gledaju cijeli video i hvala vam na tome. A hvala i na gledanju. Vidimo se.